stotinu godina postojanja jedne župe veliki je događaj za jedan kraj, a posebno za Uskopaljsku dolinu i župu Skopaljska Gračanica, koja je u proteklom ratu doživjela sudbinu mnogih drugih spaljena i uništena. Župnik Don Tadija Ivoš radostan je što se u župu život ponovno vraća. Crkva i župna kuća su izgrađene uz pomoć župljana, kojih je sada tamo blizu 900, i ostale radove, kaže, uz Božju pomoć privešće kraju. Ove godine proslavljaju veliki jubilej, 100 godina postojanja župe 13. kolovoza, a svečano je bilo i na patron župe Bezgrešno srce Marijino, kada je sakrament prve pričesti primilo 16 djece, a pod istom misom pomoćni biskup vrhbosanski monsignor Perosudar krizmao ih je još 32. Evo, ljudi su se vratili, ova župa je zaživjela, kao rekao bih, i cijeli uskopaljski kraj. I to je jedan od krajeva koji daje nadu, obećanje da će Hrvata, katolika, unatoč svega i svemu, biti u budućnosti ovoj zemlji, da će oni, ako Bog da, nošeni svojom vjerom, vođeni prosvjetljenjem i nadahnućem Duha Svetoga, činiti da ova zemlja, njezini stanovnici, iziđu iz tog začaranog kruga nasilja, nepravde, i surađivati na izgradnji boljega svijeta. Veliki je dan ovdje meni svake nedjelje i svaki dan, jer znam da ovdje će nedjeljom doći i mladi i brojne obitelji. Ovdje su obitelji redovite na svijetim misama. Evo, mogli ste sami vidjeti i krizmanike i prvopričasnike. Svakako da je ovo događaj, ovo istoj toj godišnici, da bude i krizma, ali prva pričast, da biskup podijeli prvu pričast prvopričasnicima. Tako da ova župa na jedan način, možemo reći, aktivna. Nije župa, je povrat. Ali ipak ona je ovdje srce Uskopaljske doline. Ja uvijek kažem, ja sam tu rodom iz Bistrice, ali ova je župa ovdje, ovo mjesto, ova Skopaljska Gračanica, ova crkva, kičma i Uskopaljskog i Bugenskog kraja. I pozdravljaj putnika i dobronamjernika ovdje na ome brežuljku, da se čovjek sjeti, pa Bog je uz mene, Bože pomozi, Majko Božija, čuvaj me kad bar prolaze putnici koji nisu iz ove župe. A moji vjernici, kako su ponosni na ovu župu, na svaku smo župu ponosni. Pogotovo mi koji služimo ovoj župu, ponosan se na ovu župu na kojoj služiš. Povratnička župa, ima li dosta mladih? Ima li dosta? Ja bih rekao, Bože blagoslovi ovo što ima. Nikad dosta. I kad je najbolje, kažu, moglo je biti bolje. Jako lijep je broj, ima mladi i djece i mladih obitelji. Iako možda moglo biti više, ali evo, u Božim je rukama, Boga moliti, pa Bog će dati, ali i spremnost na žrtvu i obitelji ovdje, i mladića i djevojaka imamo još koji nisu oženjeni i udati, pa Boga molita, kad bi se oni poželjeli i poudali, bilo bi još više. Ivana Grabovac. Kakav je ovo dan za tebe? Dobar. Hoćeš nastaviti dalje s vama? Hoću. Da si došli, prijatelji, rodbina. Yes. Ovaj dan za mene je najljepši. Ja sam puno sretna, zašto sam se pričestila i eto ga. Josip Šarić. Koji je razred? Treći. I kakav je ovo za tebe dan? Dobar. Šta ste danas, koji ste kramenat primio? Pričest. Helena Remć. Treći. I kakav je ovo za tebe dan? Lijep. Kako ćeš ovo proslaviti? S prijateljima i s rođacima. Poruku želje za opstojnost na svom stoljetnom ognjištu poslali su i krizmenici koji su taj dan odjenuli odore svojih predaka. Riječ je o naraštaju mladih, od kojih je većina krštena u izbjeglištvu i koji su se sa svojim obiteljima vratili u župu Skopaljska Gračanica. Pa, zovem se Kristina Turić i ovo je nešto prelijepo. Jesi ti ovdje živiš? Da, ja živim ovdje na Humcu i... Otkud ta narodna nošnja, ali to posebno? Mi smo to posudili i vrlo se radujemo ovom i dan. Ja sam Dubravko Grabovac. Ovdje, evo, imali smo vjeronauke, trudili smo se, ispitivali smo nas, svećenici. Nije bilo najlakše, ali sve smo mi to fino riješili. Evo, danas je veliki dan za sve nas, pričasnike i za svećenike, jer je 100 godišnjica, i za nas naravno, jer je krizma, eto. Do sada su u ovoj godini, kaže župnik Don Tadija, imali 9 krštenja. To je snaga i ohrabrenje za jedan kraj i župnu zajednicu.